pobjegulja. Evo me opet, pakujem se da bježim od sebe. Pun kofer uspomena, suza i osmijeha. Pune ruke tebe. Teglim svoj život za dvije male ručke, gledajući u gledalce tu kako mi se iz oka prikradaš, mučke. I znam da ćeš uvijek biti tu u svakom novom gradu, u svakoj državi rijeci, dođavolo u svakom isplakanom okeanu, ali ipak bježim. Ostavljam sebe sama.